Prijatelji, pozdravljam vas! Jesen je u punom zamahu, a to znači da je vrijeme da obratimo pažnju i na naše voćke. Znate li da je upravo sada u oktobru i novembru pravo vrijeme da ih zaštitimo od mraza, bolesti i štetočina koje vrebaju tokom zimskih mjeseci? Ako želite da vaša stabla budu zdrava i spremna za sljedeću sezonu, obavezno ostanite sa nama do kraja jer ćemo podijeliti ključne korake kako da osigurate njihovu zaštitu i pokazati vam tajni recept koji nikako ne želite propustiti. Ali prije svega pretplatite se na naš kanal kako biste pratili sve naše korisne savjete. Pa idemo na naš video. Zašto je zaštita voćaka u jesen toliko važna? Kada temperature padnu, voćke postaju podložne oštećenjima od mraza, bolesti poput gljivičnih infekcija, kao i napadima različitih insekata koji traže sigurno sklonište preko zime. A da bismo ih pripremili za predstojeću hladnoću, potrebno je preduzeti nekoliko važnih koraka. Prvo, obavezno uklonite sve opale listove i plodove sa tla ispod stabala jer se upravo tu mogu razviti štetočine i bolesti. Zatim je vrijeme da pređemo na sljedeći korak. Krečenje stabala. Nanošenje zaštitne smjese od kreča ne samo da pomaže u zaštiti stabala od pucanja kore zbog mraza, već i odvraća mnoge štetočine. Priprema ove smjese je jednostavna, a daje odlične rezultate. Prije nego vam pokažem tajni recept o kom smo govorili na početku videa, važno je da znate još jedan korak, a to je malčiranje tla oko stabla. Malč djeluje kao izolator koji pomaže zemlji da zadrži toplotu, čime se korenje štiti od niskih temperatura. Također spriječava rast korova i čuva vlagu, što je izuzetno korisno tokom zimskih mjeseci. A mi sada prelazimo na naš recept. Da biste svojim voćkama pružili dodatnu zaštitu, možete napraviti prirodnu smjesu koja pomaže u borbi protiv bolesti štetočina. Sve što vam je potrebno je 5 litara vode, 2 decilitra mlijeka i 3 čena bijelog luka. Ovu smjesu dobro promiješajte i poprskajte stabla prije nego što dođe prvi mraz. Mlijeko djeluje kao prirodni fungicid, a bijeli luk odvraća mnoge insekte. Ako želite da vaša stabla budu zdrava i spremna za proljeće, obavezno primijenite ove korake. Dragi prijatelji, pošaljite ovaj video i vašim prijateljima na društvenim mrežama. Hvala vam puno na gledanju. Pozdravljam vas do novog videa.